Svet se bliži, vrijeme blago, već se bliži onaj čas, kad će nizi sunce grano, svemu zemu svijetu spas. Zvani dvore i noć skrati, sini sunce i povrati. Očaj srca, prsi njini, svijetu mirna mizini. Večeras ovdje u Crkvi Svetog Petra. Ja sam ravnateljica Centra za odgoj i obrazovanje Slava Raška iz Zagreb i meni je izuzetno ugodna dužnost sve vas srdačno pozdraviti i zahvaliti što ste večeras ovdje s nama na ovom dobrotvornom koncertu i s tim vašim dolaskom i sudjelovanjem u ovom projektu vi zapravo pomažete i podržavate naša nastojanja u centru da djeci sa određenim potrebama da pružimo puno više, poboljšamo kvalitetu psihosocijalne rehabilitacije, osobito u području glazbenih stimulacija i glazbene terapije. Večeras ćemo na jedan osobit način doživjeti, proživjeti i osjetiti prožimanje umjetnosti i duhovnosti. I to zahvaljujući ovom divnom ambijentu i posebno se u tom smislu želim zahvaliti našem župniku velečasnom Josipu Golubiću koji nas je svojom ljubaznošću eto primio u ovu divnu crkvu da do potpunog užitka uživamo u glazbenom darku. Hvala gospodine velečasni Josip Golubić. Zahvaljujem našem uglednom dizajneru Ivanu Richteru, autoru ovog lijepog plakata koji je za nas gotovo jedno umjetničko djelo koje ćemo sačuvati, a vlastno tim djelom smo oglasili ovaj večerašnji koncert i zato od srca zahvaljujem gospodinu Ivanu Richteru. Također zahvaljujem našem dragom kolegi profesoru Andriji Mijačiki koji je čitav ovaj projekt, dakle organizacijski dio posla sa velikim uloženim trudom od početka do kraja evo priveo ovom trenutku našeg susreta ovdje i sada. I na kraju, šećer na kraju, ova dva mlada glazbenika, ova dva mlada čovjeka, dakle, Diego Leverić iz Rovinja, Silvije Richter iz Zagreba. Obojicu tiče veliki talent, jedno veliko znanje, obrazovanje, stjecano i ovdje u našoj zemlji, u našoj domovini i izvan granica. Velika iskustva nastupanja na pozornicama u domovini i izvan domovine. Rekli bismo, ovo su mladi ljudi, Hrvatska za pet. Ali osim tog divnog talenta i izvrsnog poznanja,
poznavanja barokne glazbe. Oni imaju veliko srce i mislim da je to ono na čemu je ovoga časa najtoplije i najsrdačnije pjesmom želim zahvaliti. Dakle, na njihovoj plemeni. Silvija Richter, barokna violina. I naš thank you.
Thank you.
decisions on the ground. John, come kiss me now. Thank you.